Informacije kažu da će to biti dokaz kako je osoba cijepljena, da je već preboljela bolest ili da ima negativan test na COVID-19. Potvrde bi trebale biti besplatne u digitalnom ili papirnatom obliku na jeziku zemlje koja izdaje i na engleskom. Znači, za građane Europske unije do sada apsolutno ne postoje standardne mjere što se priznaje kao certifikat da biste vi mogli putovati, i zbog toga je komisija izašla sa ovim prijedlogom kako bi, evo sada i dok traje to cijepljenje, kako bi se između zemalja Europske unije olakšala razmjena i putovanja i standardiziralo na neki način te mjere. No nije sve tako jednostavno. Kako navode mediji, neke zemlje Unije kao Francuska inzistiraju da u toj putovnici budu prihvaćena samo cjepiva odobrene u Europskoj uniji, poput Pfizera, Moderne, AstraZeneca i Johnson & Johnsona. Europska agencija za lijekove razmatra još neka cjepiva među kojima i ruski Sputnik V. Dok ih ne odobre, znači li to da primjerice mađarski državljani cijepljeni kineskim cjepivom ne mogu koristiti ova prava? No, pošto imamo i države članice Europske unije koje su već počele cijepiti sa cjepivima koje nisu prošle kroz ove testove, normalno da će oni imati itekako velik utjecaj na vijeću kada se bude donosila krajnja odluka, jer ta odluka neće biti donesena, to je znači samo prijedlog komisije, sad idemo na vijeće i parlament. Tako da imate sve tri institucije koje će se između sebe usuglasiti što je to u biti što je priznato, a s tim u cilju da apsolutno ovaj certifikat može samo olakšati tokove i kretanje ljudi, a ni u kom slučaju ne smije sprječavati normalno kretanje. I to je ono za što se ja ovdje zalažem. Ali za njih će, nažalost, još uvijek vrijediti pojedinačna pravila svake države članice, koja u biti će onda i provjeravati i dalje se držati onih mjera koje do sada ima, to znamo. Sve se ovo planira organizirati prije početka ljeta, to jest turističke sezone koja je važna za Hrvatsku, ali i za BiH. Znači li to slobodan ulazak i unutar naših granica? Sada, šta to znači za slučajeve država članica trećih zemalja koji još uvijek nisu cijepljeni, znači za mene je i najbitnije Bosna i Hercegovina i Zapadni Balkan, inače zbog svih naših državljana, znači koji su ujedno i državljani Europske unije, a koji do sada nisu imali pristup cijepivu. Tako da će se tu isto razmatrati na koji način će se priznavati i te potvrde da li je neko prebolio COVID, da li i ti testovi, PCR testovi, ali to će, ja mislim, više ići na jedan bilateralni odnos. BiH turističke agencije i državna tijela još nemaju jasan stav po ovome pitanju dok ne dođu neke konkretnije smjernice i odluke. Strah stanovništva je da se namjera lakše kretanje ne pretvori u diskriminaciju, te rat različitih tabora, kompanija ili država.